Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz Zagreba. Danas sam sudjelovao na konferenciji mreže hrvatskih žena u Hrvatskoj matici iseljenika u kojoj su prezentirane tri ovogodišnje dobitnice nagrade te poznate organizacije. Jedna od dobitnica je gospođa koja je došla iz Amerike, umjetnica. Druga je također umjetnica iz Rijeke i treća gospođa je književnica i spisateljica. Ova organizacija pokazuje da se žene mogu povezati, da mogu napredovati i da mogu polučiti značajan doprinos razvoju našega društva. Posebno je bitna povezanost između hrvatskog iseljeništva i matične hrvatske domovine. Razmjena iskustva, razmjena tehnologija, razmjena znanja, sportska razmjena je sve ono što može pridonijeti budućnosti, rastu i razvoju Hrvatske, jer Hrvatska to treba. Mnogi koji se nalaze u hrvatskom iseljeništvu razmišljaju o povratku u svoju matičnu zemlju. Čak i oni koji su rođeni u iseljeništvu imaju ambicije krenuti na daleki put prema domovini svojih djedova, pradjedova i na neki način pokušati realizirati dio sebe, dio koji postoji, a koga treba ponovo ili po prvi puta otkriti. Mi znamo da su naši iseljenici uspješni u mnogim zemljama gdje žive. Neki od njih postaju predsjednici države, kao što znamo, u Argentini i u Čileu. Angažman hrvatskog iseljeništva na političkoj sceni, u domovini ili u iseljeništvu je također bitna stvar. Politika također povezuje. Ona može doprinijeti razvoju ekonomije i jačanju. Ono što je bitno jeste da ovakvih susreta u domovini ima sve više, da ti susreti dalje motiviraju Hrvate na povratak u matičnu zemlju i da svi zajedno pokušamo graditi jednu bolju budućnost u Hrvatskoj. Činjenica je da Hrvatska bez hrvatskog iseljeništva ne može i obrnuto. Hrvatsko iseljeništvo također ne može bez svoje matične zemlje, bez obzira u kojoj generaciji živi. Financijski da, to nije upitno. Međutim, postoje emocije, postoji empatija i postoji traženje svog bitka, svojih korijena. Možda su to korijeni koji su stari 150 ili 200 godina. Možda su to korijeni koji su donijeti u strane zemlje preko pradjedova onih koji su danas politički angažirani, ekonomski, socijalno, na području umjetnosti, na području književnosti ili znanosti. Mislim da je Hrvatska otvorena zemlja i to se pokazuje sa mnogobrojnom stranom radnom snagom kojom su vrata širom otvorena. Ako su otvorena vrata naše zemlje stranoj radnoj snazi, tada bi svakako bilo dobro da se ta vrata u potpunosti otvore hrvatskom iseljeništvu i onima koji su porijeklom hrvatski iseljenici, a rođeni u trećim zemljama, prekomorskim zemljama ili u evropskim zemljama. Mjesta ima dovoljno za sve.
treba jedna mala odlučnost, treba jedna doza hrabrosti. U Hrvatskoj nitko neće umrijeti od gladi, to zasigurno. Ja sam se nakon 22 godine života i rada u Njemačkoj 2021. godine vratio doma u svoju rodnu Duresu. To da je taj povratak lak, nije. On je kompleksan, međutim, ako imate trunku hrabrosti, uspjet ćete. Dobrodošli.